danas u 2 sata odlučio o sudbini Brodosplita, hoće li ostati samo trenutno je 300-1500 radnika, kakav je vaš stav prema toj temi? Pa rekao sam već, dakle, to nije ingerencija gradonačelnika, ali to je nešto što mora zabrinuti svako ko je na mjestu gradonačelnika i da se ja na tom mjestu pokazao bi isto ono što i sad pokazujem, a to je empatija prema tim ljudima. Dakle, moramo se boriti za svako radno mjesto. Radnici u toj poziciji koja je sada, to je potpuno neprihvatljiva stvar. Zamislite, kažem svima, mene sa 56 godina da ostanem bez posla, što to znači za mene i moju obitelj. Ovih dana mi prilaze ljudi koji su u situaciji da 3 mjeseca nisu primali plaću i to je nešto što je strašno i sve moramo napraviti da se to izbjegne. Dakle, borba za svako radno mjesto i za prava radnika, puno više u ovom slučaju nego vlasnika. Ivica Puljak danas je izjavio kako je HDZ dugo vremena tolerirao ovu situaciju i da je to problem, da se dozvolilo da uopće dođe do ovoga. Pa kolega Puljak uvijek nekako, čudno mi je kao znanstvenik, jer da uvijek jednostrano prikazuje stvari. Dakle, uvijek je jedna te ista tema, jedan te isti target. Jel? Bilo bi dobro da se malo svi zamislimo što možemo mi napraviti na dobrobit. Jel?